Poštovani gledatelji, lijepo pozdrav. Živjeti jogu 24 sata u našem svakodnevnom životu znači joga u svakodnevnom životu. Blagodat joge u svakodnevnom životu, kako za odrasle, tako i za one najmlađe, poznata je svima. Mi se sada nalazimo u jednom splitskom centru gdje se vježba i prakticira jedan od najpriznatijih sustava joge u svijetu. Što sve trebamo znati o njoj i bi li ona trebala možda biti sastavni dio odgoja i obrazovanja, razgovarat ćemo s našim današnjim gostom. No prije razgovora pogledat ćemo zajedno uvodni prilog. Blagodat joge u svakodnevnom životu dobro znaju oni koji je već duže vrijeme prakticiraju. Kako to s lakoćom rade najbolje pokazuje primjer 82-godišnjeg Nike Zorića, najstarijeg polaznika joge u svakodnevnom životu i 62-godišnje polaznice joge Zdravke Ljubić. Idem već 4 godine i osjećam se dobro. Imao sam bolove u kralježnici i u stopalima. Međutim, od kako radim jogu, ti su bolovi skoro nestali. I ovim putem želim reći i drugima da je joga primjer kako treba, kako pomaže kod zdravstvenih problema, pogotovo vježbama. Vježbama puno se postiže. Vježbamo u jogi u svakodnevnom životu koja je jako prilagođena i mojoj dobi i mom zdravstvenom stanju. I ovo je već 7., 8. godina da vježbamo. Koliko vam joga u svakodnevnom životu pomaže? Evo? Pa mene je neurolog poslao na jogu, tako da mi je omogućila da se lakše krećem, da se vratim u normalan život. Jer ja mislim da ne idem svake godine, da ne bi baš mogla dobro hodati. Samo gledanje dok su Niko, Zdravka i ostali polaznici joge u svakodnevnom životu vježbali ispunjava nekim mirom i ugodom. Sustav od 8 stupnjeva daje mogućnost svakome da pronađe ponešto za sebe. Joga nikako ne djeluje samo na fizičkoj razini. U svakom slučaju joga djeluje na emotivnoj razini, na mentalnoj razini. Ona je sklad uma, duše i tijela. Prema tome, upravo tako se treba ponašati jedan instruktor joge u svakodnevnom životu, da pokuša pronaći sklad uma, tijela i duše. Za Ninu Kraljev joga je svakodnevni život, živi jogu svakodnevno, a njezina priča počela je prije 20 godina kada je sama imala zdravstvenih problema sa kralježnicom, ali sve je to nestalo kada je počela prakticirati jogu u svakodnevnom životu i otkrila nam je koje su to njezine dobrobiti. Pa mislim da je u svakom slučaju dobrobit upravo to, opuštenost, smirenost i još usto djelujete fino na tijelo, tijelo je razgibano, čini tijelo razgibano, čini kralježnica i mišići jaki, znači da je i tijelo onako opuštenije, a i kad imate osmijeh na licu, što je isto tako jedna od vježbi joge u svakodnevnom životu, onda je to u svakom slučaju samo pozitivno. Vježbe joge u svakodnevnom životu prilagođene su užurbanim zapadnjacima. Izvode se sustavno i svaki se stupanj sladava 3-4 mjeseca pod budnim okom instruktora. Na taj način, kažu nam iz Splitskog centra joge u svakodnevnom životu, postižu se 4 vrste zdravlja. S nama je danas Marijan Gavrančić, instruktor joge u svakodnevnom životu. Dobro nam došli u Velike Jude. Hvala, lijepa na pozivu, dobar dan vama i gledateljima i dobrodošli u naš novo uređeni centar na kojega smo svi jako ponosni jer smo u njegovo uređenje uložili dosta vremena, truda i ljubavi. Hvala i vama što ste nas ugostili u ovako lijepe prostorije. Možete li nam ispričati za početak kako i kada ste se uopće počeli baviti jogom u svakodnevnom životu i zašto naravno? Ta priča seže tamo neke 2000. godine. Moja tadašnja djevojka, današnja supruga, je na studiju Zadru zapravo počela vježbati oko godinu dana prije. I kad bi se vidjeli, često smo o tome pričali i komentirali, ona je zapravo onako bila jako fascinirana, bila jako zanimljivo, znači taj cijeli pristup i vježbe. I najviše se dojmilo upravo djelovanje vježbi. I naravno to me prepričavalo nekim našim razgovorima. Kada ja pogledam sada i sadašnje perspektive, to taj svoj period života, također mogu reći da sam definitivno tražio nešto, ne znajući što tražim točno. Međutim, sigurno da nisam baš bio sretan i zadovoljan načinom života koji sam to vrijeme živio. Kažem, to sad gledam sa vremenskom distancom, tada to mi nije baš bilo toliko jasno kao danas.
I zapravo je sve krenulo dok sam se jednom vraćao kući i vidio sam jedan mali plakatić zalijepljen na zidu. Radilo se upisima u nove početne stupnjeve, udruga joga u svakodnevnom životu Split, koja je zapravo bila u svojim početcima djelovanja u Splitu, dakle prije nekih 20 godina. Je osnovana udruga u Splitu. I tako je to krenulo. Ja sam se javio na sat, došao sam na sat i ono što se kaže, bila je to ljubav na prvi pogled. I tako je sve krenulo. I tako je sve krenulo, je. Yeah, yeah. Što je to zapravo joga u svakodnevnom životu? Pa, pod istim imenom imamo nekoliko stvari. Prvenstveno, joga u svakodnevnom životu je međunarodna organizacija. Joga u svakodnevnom životu Split je dio te međunarodne organizacije, odnosno bolje rečeno svjetske organizacije. Istovremeno predstavlja i sustav, dakle sustav vježbi, koji se vježba u cijelom svijetu. Negdje sam pročitao podatak, preko 1000 lokacija se vježba joga u svakodnevnom životu. Dakle, joga u svakodnevnom životu je i naziv međunarodne udruge, a također i naziv sustava, odnosno mogli bi reći naziv škole joge. Jedna od osnovnih karakteristika sustava joge u svakodnevnom životu je tradicija duhovne loze. Što to točno znači? Pa, u mnogim tradicijama i školama, prvenstveno mislim, to se zadržalo još uvijek u nekim borilačkim vještinama, a također i jogi, znanje se prenosi neposredno sa učitelja na učenika. I takav način prenošenja znanja se zadržao u školi joga u svakodnevnom životu. Tako da možemo reći da u našem sustavu imamo dugu tradiciju učiteljske loze, što na neki način samoj školi daje određenu autentičnost. To znači da je učitelj predao to svjetlo i to znanje svome nasljedniku, koji je nastavio to svjetlo i znanje i tu neku pozitivu širiti dalje, u tom smislu. I samim time taj nasljednik je dobio autentičnost, znači od osobe koja je nasljednik neke duge loze. Osim toga, razumljivo nekim možda današnjim rječnikom, možemo reći da je joga u svakodnevnom životu jedna stara i isprobana škola joge. Sustav joge u svakodnevnom životu, možemo reći, sastoji se od 8 stupnjeva. Koji su to stupnjevi? Da, sustav se sastoji od 8 stupnjeva. U toj rečenici bi ja naglasio riječ sustav, zato što se upravo radi u metodički oblikovanom sustavu. Sustavu u kojem je svaki prethodni stupanj zapravo polaznika priprema za stupanj koji slijedi. Prvi stupanj se zove Sarvahita Asane, to u doslovnom prijevodu znači vježbe za svakoga. Što bi značilo da ih može vježbati svako bez obzira na dob, bez obzira na predznanje o jogi i bez obzira na fizičku kondiciju. Takve polaznike koji dođu na prvi stupanj, dakle, pretpostavljamo da su to ljudi koji možda nikad nisu ništa vježbali, možda su vježbali, možda su profesionalni sportaši, možda su povremeno vježbali, dakle, čitav spektar ljudi razne dobi, raznih kondicijskih stanja, znači oni dođu na taj prvi stupanj. U svakom slučaju, na tom prvom stupnju oni steknu potrebna početna znanja, dakle, krećemo sa samom abecedom, što uopće nije tako ni banalno, ni jednostavno, jer na samom tom prvom stupnju steknemo i bazičnu snagu, znači osnovnu snagu muskulature, stekne se bazična pokretljivost lokomotornog sustava, nauči se osnove pravilnog disanja, svjesnog upuštanja, dakle, čitav jedan niz stvari koje se i dalje nastavlja vježbavati, ali se osnovno znanje o tome steče, dakle, na tom prvom stupnju. Upravo taj polaznik koji je krenuo na prvi stupanj, kasnije, znači, spreman prelazi na više stupnjeve, možemo reći da je na jedan neagresivan, nježan način osoba polako stupnjevito napreduje, znači iz nekih jednostavnijih vježbi prema složenijima, zahtjevnijima i napornijima. Možda sada ne idemo u dubinu, najosnovnije je zapravo prvi stupanj, ako sam dobro razumjela od kojega sve kreće, kojih je to još ostalih 7 u smislu, kako se vježbaju? Ljudi često misle kad prođu svih 8 stupnjeva da će dobiti nekakav crni pojas. Sad to malo ako slikovito govorim i karikiram, ali joga je nešto što se vježba i može vježbavati cijeli život. Niko od nas nije savladao sve vježbe u tom smislu, makar instruktori
svi znamo kako se vježba izvodi, znamo demonstrirati, znamo sve djelovanja vježbi, znamo sve napomene koje mogu biti možda kontradicirane neke stvari kod određenih zdravstvenih problema. Međutim, produbljivanje znanja i produbljivanje iskustva vježbama je praktički cjeloživotni proces. Time se postižu i četiri vrste zdravlja. Na koje točno se vrste misli? Koje su to neke dobrobiti joge? Možemo neko cjelovito zdravlje možda podijeliti na neka četiri zdravlja. Pa možemo reći da je tjelesno zdravlje neko bazično zdravlje. Dakle, vježbanje masana, dakle vježbi, tehnika disanja, opuštanja, jačamo svoje tijelo, dovodimo muskulaturu da bude snažna, rješavamo se određenih zdravstvenih problema, pravilnim disanjem i opuštanjem, otklanjamo stres. I možemo reći da vježbanjem, što se tiče tjelesnog aspekta, na jedan način dovodimo tijelo u jedno harmonično, uravnoteženo stanje funkcioniranja. I na taj način možemo reći da vježbanjem joge postižemo tjelesno zdravlje. Drugo zdravlje bi bilo mentalno zdravlje. Na jedan način, tjelesno zdravlje je dobar temelj i preduvjet za mentalno zdravlje. Tjelesno zdrav pojedinac je najčešće i mentalno zdrav pojedinac. A osim toga, u našem sustavu imamo tehniku koja se zove meditacija samoanalize, kroz koju polaznici analiziraju vlastite osobine, mogu naći uzroke raznih tjeskoba, frustracija, kompleksa, strahova i kroz jedno opušteno i neosuđujuće, neprosuđujuće razmatranje, odnosno analiziranje, se polako čovjek uspije rješavati tih nekih stvari koje ga možda opterećuju na neki način u svakodnevnom životu. Kroz tu samu analizu možemo reći da čovjek dobiva, postiže i vraća možda to mentalno zdravlje. Treće zdravlje bilo bi društveno zdravlje. Pa možemo reći da društvo koje je sastavljeno od zdravih tjelesnih i mentalno zdravih pojedinaca, da je to zdravo društvo. A osim toga, zdrav pojedinac može biti od koristi samom sebi i društvu. Tako da, ako uspijemo, odnosno ako imamo zdravo društvo, odnosno možemo konstatirati da se vježbanjem joge, dakle, postiže to treće društveno zdravlje. A posljednje zdravlje koje bi naveo, bilo bi duhovno zdravlje. Najjednostavnije rečeno, vježbajući jogu svakodnevnom životu, čovjek može dobiti odgovore na ona vječna pitanja tko sam, odakle dolazim i gdje idem, odnosno na način postići ono što je cilj ljudskog života, to je neka samospoznaja i samorealizacija. Pa onda možemo reći da vježbanjem joga u svakodnevnom životu možemo steći to duhovno zdravlje. Zanimljivo. Koliko dugo i često treba prakticirati jogu da bi se osjetile njezine dobrobiti? Evo, u vašem slučaju, koliko je vama trebalo da osjetite? To je vječno pitanje. Ono što je činjenica je da ljudi već nakon prvog sata itekako osjete djelovanje. Dakle, polaznik već nakon prvog sata može osjetiti, siguran sam, osjećaj opuštenosti, osjećaj da je aktivirao cijelo tijelo, osjećaj toka krvi u tijelu, znači u smislu da se pokrenuo krvotok, da se pokrenuo metabolizam u tijelu. I jedan u početku često nedefiniran osjećaj jednog zadovoljstva. I to su jako česte manifestacije koje polaznici, odnosno bilo ko da vježba jogu, može osjetiti, jer upravo to jesu jedni od nekih od djelovanja joga vježbi. Tako da odgovor na pitanje kada, odmah se može osjetiti. A koliko često treba vježbati jogu, odgovor možemo naći u samom nazivu našeg sustava. Joga u svakodnevnom životu, dakle svakodnevno. Kao što znamo, ona je dobra i za odrasle, ali dobra je i za mlade. U vašem centru imate i program za djecu i mlade. Imamo, da. Od 2010. smo počeli sa programom joge za djecu. Program inače vodi naša dugogodišnja instruktorica joge u svakodnevnom životu, ali isto tako i diplomirana pedagoginja i osoba sa jako, jako puno godina iskustva rada sa djecom. Inače radi u jednoj osnovnoj školi kao pedagog. Tijekom tih godina su se formirale zapravo dvije grupe pod nekim dobrim skupinama, pa tako imamo predškolce, dakle od 3 do 6 godina i školarce od 7 do 13 ili 14.
Koliko je sam program interesantan djeci i koliko su roditelji prepoznali kvalitetu programa, samo time govori što praktički svake godine imamo sve više i više polaznika, pa možemo reći da su se to, znači, sad momentalno formiralo na neke dvije grupe otprilike po 10 djece. Kakve su reakcije djece? Pa čujte, ova mlađa grupa, oni vježbaju jogu na jedan specifičan način kroz igru, jer je to sukladno njihovom uzrastu. Dok ova školska djeca bi se jako iznenadili kad bi vidjeli kako sklono ozbiljnošće oni pristupaju i koliko ozbiljno oni vježbaju i koliko je to njima svima zanimljivo. I kad dođu roditelji pa pričaju kako kući oni vježbaju, pa onda roditeljima pokazuju te vježbe i tako. Osim toga, prepoznali smo potrebu, obzirom na način današnjeg života i kroničan nedostatak vremena kod svih, pa onda pokušavamo uskladiti termine vježbi djece na način da ponudimo istovremeno, znači, vježbe da mogu roditelji vježbati u velikoj dvorani, istovremeno djeca u maloj, tako da roditelji također dobiju priliku da mogu vježbati to malo slobodnog vremena. A na neki način su opet jako blizu svog djeteta, praktički nekoliko metara su udaljeni, pa možemo na neki način reći da su i možda indirektno i neko vrijeme opet zajedno proveli u tom smislu, a imaju neku zajedničku temu koja ih opet o kojoj opet mogu pričati i razgovarati i razmjenjivati neka iskustva i tako. Koliko djece u vašem centru vježba jogu i koliko se često tjedno sastajete? Pa evo, program je dakle jedan put tjedno za djecu. I znači, rekao sam, imamo te dvije grupe, znači po 10 djece, dakle možemo reći da oko 20 djece je vježba, trenutačno vježba kod nas. Evo, shodno svemu ovome što smo pričali, dolazimo i na trag onog pitanja o uvođenju joge kao izvan nastavne aktivnosti u škole. Što vi mislite o svemu tome? Pa ja osobno mislim da je joga jako dobra i za odrasle, a isto tako i za djecu. I da, sukladno nekim istraživanjima o kojima sam ja istina više čuo nego sam čitao, jer se moja supruga tim profesionalno bavio, ne ja. Postoje razne istraživanja koja su definitivno dokazala da je joga jako dobro djeluje, znači, na uravnotežen, dakle, psihički i tjelesni razvoj djece. Je li potrebno slijediti neku posebnu dijetu ili sistem ishrane kada se počne s vježbanjem joge? Ne, nije. Ono što je jako lijepo u jogi, to je što se poštuje svačije pravo na izbor. Tako da apsolutno se ne nameće nikome ništa, ni po pitanju prehrane, ni po bilo kojem drugom pitanju. Dakle, svako od nas donosi svoje vlastite izbore i živi na način kako osobno smatra da je najispravnije, jel, u tom smislu. Iako mi u jogi definitivno preporučamo lakto-vegetarijansku prehranu, dakle, to je prehrana bez mesa, ribe i jaja, iz razloga prvenstveno principa nenasilja, dakle, iz principa poticanja i razvijanja ljubavi prema svim živim bićima. A pored toga, mislim da je svima već vrlo poznato da koliko je prednosti vegetarijanske prehrane odnosno na mesnu, u smislu jednog zdravstvenog aspekta, to se već toliko piše u medijima da nije više ni potrebno o tome toliko pričati. Jel? Rekli ste da se svi mogu priključiti vježbanju joge. Postoje li nekakvi posebni uvjeti ili predispozicije prije samog upisa početka vježbanja? Ne, svi mogu vježbati jogu. Tko sve može biti instruktor joge? Pa, ko sve može biti instruktor joge u svakodnevnom životu? U našem sustavu jako se puno polaže upravo na kvalitetnu izobrazbu kvalitetnih voditelja. Smatramo kako je iznimno važno i osjetljiv rad sa ljudima i odgovoran. I polazeći iz tog aspekta, smatramo da ljudi koji vode vježbe i koji rade s ljudima moraju biti jako kvalitetno obučeni i u teorijskim znanjima i u praktičkim znanjima. I slijedom toga, da bi neko postao naš instruktor joge u svakodnevnom životu, mora proći obuku od najmanje 6 godina. U tih 6 godina mora proći sve stupnjeve, mora određeni broj godina asistirati pod vodstvom iskusnog mentora i na kraju svega mora polagati međunarodni ispit. Tko je vama bio mentor? Meni je mentor bila Tanja Čirić, koja je inače i osnovala udrugu joga u svakodnevnom životu u Splitu. Smatrate li da je pomaganje ljudima da zavole sebe vaš životni poziv? To je super pitanje.
Ja bih kod ovog pitanja naglasio da su svi naši instruktori volonteri, da svi imamo svoje profesije od kojih živimo, a vježbe vodimo isključivo volonterski, znači bez ikakve novčane naknade. Tako da bi možda odgovor na vaše pitanje bio da nema ljepše stvari koju može dobiti instruktor, dakle osoba koja vodi vježbe, od te kada na kraju sata vidi zadovoljna, nasmiješena, ispunjena lica svojih polaznika. Koja bi vaša neka poruka bila za kraj svima onima koje zapravo intrigira i žele pokušati prakticirati jogu, ali se možda pak ustručavaju ili imaju neke strahove bilo zbog raznih stereotipa o jogi ili zbog vjerskog opredjeljenja? Da, istina, postoje razne stereotipi i predrasude po pitanju joge. Često se pojavljuje taj, recimo, vjerski i religijski kompleks ili predrasuda. Ja bi svima koje zanima joga, a imaju neke dileme po tom pitanju, poručio da se nema čega bojati, da joga nije religija. Joga je znanje staro desecima tisuća godina, dakle znanje koje je postojalo prije pojave bilo koja od religija i samim time ne može biti religija. Prije smo već pričali o dobrobitima joge, dakle i time da vježbajući možemo postići i tjelesno i mentalno zdravlje. Tako da u tom smislu, u ovom kontekstu koji sad pričamo, zapravo pojedinac tjelesno i mentalno zdrav i društveno zdrav praktički je u stanju samo još bolje prakticirati onu svoju religiju ili vjeru koju već sada prakticira. Osim te predrasude, postoji ona predrasuda da jogu ne može vježbati svako, nego samo oni koji su odabrani, je li tako? Što je apsolutno ne odgovara istini. Znači, jogu može baš svako vježbati. Rekli smo da se naš, posebno jogu u svakodnevnom životu, rekli smo da se naš prvi stupanj zove Sarvahitasana, vježbe za svakoga i da ih može vježbati svako, bez obzira na dob, bez obzira na predznanje i bez obzira na kondiciju. I također smo rekli, znači, čak i na zdravstveno stanje. Sa napomenom, dakle, da naši instruktori uvijek vode računa, dakle, o nekim zdravstvenim mogućim tegobama i kod svake vježbe koja može biti kontradicirana u slučaju nekog zdravstvenog problema, uvijek tu napomenu kažu. I u slučaju da neko od polaznika ne može iz tog razloga vježbati, onda mu ih ponudi neku alternativnu, dakle, vježbu. Dakle, mogu vježbati svi, čak i bez obzira na zdravstveno stanje. Što se tiče toga što bih poručio svima koje zanima joga, evo, mi smo baš nedavno otvorili nove početne stupnjeve. Još uvijek primamo nove polaznike. Prvi sat je besplatan. Javite nam se, priključite nam se. Probajte jedan sat vježbati s nama i nakon toga procijenite, odlučite da li vam se to sviđa i da li želite nastaviti sa vježbanjem. Evo, dragi gledatelji, čuli ste koje su to dobrobiti joge u svakodnevnom životu i kako se možete priključiti. Hvala vam puno na ovom razgovoru. Hvala vam. Ostanite još malo uz nas. Vrijeme za kratki presjek tjedna. Solinska osnovna škola Vjekoslav Parač u Solinu proslavila je svoj 48. rođendan. Nekada je škola brojila preko 1000 učenika, no otvaranjem škole Kraljice Jelene ta brojka je danas manja, pa su i uvjeti rada znatno poboljšani. Naša škola je od ove školske godine službeno vježbaonica Prirodoslovno-matematičkog fakulteta u Splitu i to upravo za nastavni predmet informatika. Imamo kolege i kolegice koji rade taj nastavni predmet, koji su najbolji među najboljima, neću reći u županiji, nego mogu slobodno reći i u državi. Radi se na novom kurikulumu nastave informatike. Škola je uz pomoć županije već nabavila potrebna računala. Bogatim kulturnim i sportskim događajima učenici su obilježili ovogodišnji rođendan škole. Tome je prethodila prodajna izložba radova učeničke zadruge Brnistra, koja između ostalih aktivnosti brine o školskom masliniku te branju i preradi maslina. Osim toga, Brnista izrađuje starohrvatski nakit, a osmislili su i igru Salona Polis. Dodatnih aktivnosti pored redovne nastave definitivno ne nedostaje. Zanimalo nas je koje predmete u školi učenici najviše vole. Da, zadovoljan sam puno. Dobra je škola. Koji su ti najdraži predmet? Fizika i matematika. Najdraži? Ne. Super, onda hrvatski nije baš? Ne, to mi je najgori. Kakvi su učitelji? Dobri su svi.
ima nekih malo strožijih, ali eto, svi su skoro isti. A koji su ti najdraži predmeti? Matematika i likovni tjelesni. Informatika? Matematika. A što je s informatikom? A to ne znam. Dok ima djece, ima i škole. Naš posao je siguran. Ja i moje kolege, dakle svi oni koji radimo u školi, ovaj posao zaista volimo, obožavamo. To nije posao, to je zvanje, to je čast raditi s djecom, s najmlađima. To je najljepši osjećaj koji čovjek može imati u životu, a normalno, onaj ko radi s mladima, taj se mora i osjećati mladim. Proslavu 48. rođendana škole uveličao je i solinski gradonačelnik Dalibor Ninčević, koji je ovom prilikom najavio znatno rasterećenje svih škola otvaranjem škole u Ninčevićima. Vjerujem da će u 9. mjesec otvaranjem 4. osnovne škole kudi kamo biti poboljšani prije svega materijalni uvjeti rada za sve učenike i nastavnike sa područja cijelog grada Solina. Naravno da usporedno s tim radimo i neke tekuće stvari, da tako kažem. Ono što je važno ovdje u Svetom Kaju i posebno važno za ovu osnovnu školu i za učenike koji idu u nju je to što evo ove godine projektiramo pristupnu cestu Svetog Nikole Dudini, zapravo kako bi se podigla sigurnost dolaska djece u školu. Sada je sve usmjereno na proslavu jubilarnog 50. rođendana. Već treću godinu Dan planeta Zemlje u Omišu se obilježava akcijom čišćenja pod nazivom Zelena i plava čistka. Akcija je provedena na inicijativu učenika Glob grupe, koja se ove godine pridružila najvećem globalnom ekološkom i volonterskom pokretu Let's Do It. Mali Omišani su tako spremno zasukali rukave i uhvatili se posla. Pošto je u nedjelju 22.4. Dan planete Zemlje, mi smo čistili veliku plažu od 1. do 4. razreda, a veliki su išli na kanjon rijeke Cetine i mi znamo da moramo brinuti okolišu jer zagađujemo sve. Važno je brinuti okolišu da bi naša djeca imali čist okoliš. Omiški osnovnoškolci očistili su tako područje planova i obalnog područja od velike plaže do Brzeta. Važno je kod učenika osvijestiti brigu za očuvanje okoliša. Danas evo tu smo na velikoj plaži u Omišu. Mali učenici od 1. do 4. napravit će plavu čistku, dok je malo zahtjevnije i malo onečišćenije je područje tamo u kanjonu rijeke Cetine. Tamo su učenici od 5. do 8. razreda i oni će obaviti zelenu čistku. Uključili su se također i planinari. Tako je, ništa bez naših planinara i ovim putem im zahvaljujem. Nakon 15 godina provedbe u Hrvatskoj je u znanstveno-obrazovni program GLOB uključena 141 škola, pa je tako Hrvatska po postotku uključenih među prvima u svijetu. Velik broj vrlo aktivno i kreativno ostvaruje programske zadaće, redovito obavljajući mjerenja i opažanja na području atmosfere, vode, tla i pokrova, unoseći svoje rezultate u jedinstvenu svjetsku bazu podataka. Naša škola je znači već 4 godine GLOB škola i sve GLOB škole imaju zadatak nekako briniti o okolišu, tako da je pokretač i ove akcije GLOB grupa naše osnovne škole. Međutim, vrlo rado su se uključili svi ostali nastavnici, učiteljice, razredne nastave i veliki broj učenika je znači ovdje s nama, ne samo globovci. U ovogodišnju akciju čišćenja okoliša uključio se velik broj učenika i njihovih profesora, a sve s jednim ciljem – uređenja divljih odlagališta i poticanja ekološke svijesti kod lokalne zajednice za ljepšu i bolju budućnost. Gradska knjižnica Kaštela organizirala je putopisnu književnu tribinu s književnicom Sonjom Smolec uz multimedijalno predavanje Tel Aviv, Masada, Izrael. Sonja Smolec, hrvatska je književnica i pjesnikinja. Osim romana za djecu i mlade, piše i objavljuje prozu te kratke priče. Održala sam dva književna susreta sa djecom drugih i šestih razreda gdje sam pričala o svojim knjigama. A ovdje ću večeras održati predavanje, jedno putopisno predavanje o Izraelu, Tel Avivu, Masadi, Mrtvom moru. Tako. Spomenut ću nešto malo o svojoj knjizi koja je bila na sajmu knjiga u Frankfurtu, o mom gostovanju u Španjolskoj gdje sam dobila prvu nagradu za kratku priču na engleskom jeziku do 100 riječi, kada sam bila primljena u audijenciju kod princeze Leticije, odnosno sadašnje španjolske kraljice. Smolec je dobitnica prestižne međunarodne nagrade za najbolju kratku priču, do 100 riječi, napisanu na engleskom jeziku.
Roman za mlade Moja sestra Sara objavljen je uz potporu Ministarstva kulture Republike Hrvatske. Na natječaju za najbolju knjigu za djecu Grigor Vitez, roman je između 79 prispjelih izabran kao jedan od 9 najljepših rukopisa za mlade i nalazio se na listi preporučenih knjiga za djecu i mlade za 2017. godinu. Moglo se vidjeti na tribinama kako su djeca oduševljena s njenim knjigama i zainteresirana za njene likove. Inače su djeca zainteresirana za literaturu, tu za mlade i za djecu i dosta se čita to u Gradskoj knjižnici Kaštel. Djecu je tako ovaj put hrvatska književnica i pjesnikinja Sonja Smolec počastila književnim tribinama, a predstavila je svoje putopisno predavanje za sve željne novih spoznaja o dalekim zemljama. Hvala vam na pozornosti, bilo je to sve za danas u Velikim ljudima. Do sljedećeg tjedna, lijep pozdrav!